Hvaljen Isusi Marija, pobudimo okom našeg nebeskog Oca, u snazi našeg Spasitelja Isusa i u sili Duha Svetoga. Krist svoju crkvu će očistit, jer On je kralj koji kraljuje, koji pobjeđuje, koji vlada i upravlja. I On je posljednji, alfa i omega. Pa idemo polako. Najprije što netko drugi ovo nikad ne bi uradio što ću ja uraditi, pa pročitat recimo ovo. Sigurno ima lažni i bludni svećenika, ali ima i dobrih, pravih svećenika, koji sramotite ovim objavama. Zašto to ne rješavate u svojim krugovima i mičete pokvarene iz crkve i ne iznosite to javno? Jer se narod kad to čuje, odbija od crkve. Mnoge sam čula kako govore da zbog takvih neće ići u crkvu i tako se odbijaju vjernici iz crkve. U crkvi se ne ide zbog svećenika, nego zbog Isusa. A vi zar ne mislite da ste u jednu ruku tobože osuđivajući, iznoseći prljavi veš iz crkve, Lucifer koji rastjeruje crkvu Kristovu? E, vidite, to je slika demona i njegovi sugu. Najprije govore kako ne valja osuđivati, jer Bog će sudit. A vidite kako sude. I upravo ovakve komentare pišu oni koji su presudili između žrtava pedofilije i predatora, gdje predatore oslobađaju, slave, časte i štite, a žrtvama još i dalje bi začepili usta. Isti ti koji ovako imaju savjete da treba pustiti Bogu, On će sudit. Ovi koji javljaju se, oni govore kako su njima presuđivali i sudili ovi demoni, kao biskup Škvorčević, biskup Barišić i tako. Ali to njima ne udi, to ide, to prolazi. Kada demonima, kako ono se kaže, podlogu stvara i zaštitu čini. I kada napada i osuđuje nevine. Nego njima smeta kad nevini glas podignu. Pa kažu, e ne ide više to tako. E ovo je pročitano čisto da vi vidite kako izgleda slika ovih demona. A mi idemo dalje. Hvaljen Isusi Marija, dragi frabože. Sve što ste čitali u biskupu Škvorčeviću je istina, on naprosto uzgaja svećenike pedere. U Zagrebačkoj biskupiji uzgojio je od rane mladosti više svećenika pedera. Jednog je od njih, najvjernijega, svojom moći uzdigao čak do zagrebačkog kanonika, ZK. Koliko je drzak i koliko sebe smatra nedodirljivim, vidimo iz primjera požeškog svećenika Želimira Žuljevića. Ovaj peder prokazan je još na bogosloviji, pa ga je Škvorčević zbog razvratnog ponašanja poslao u Rim na doktorat. Tamo je sramotno osvanuo na listi gej svećenika, koji je sastavio jedan homoseksualac u poznatoj aferi o kojoj su i mediji pisali. Škvorčević ga je povukao u Požegu. Pa kad se stvar zataškala, ponovno ga poslao na usavršavanje zanata u Rim svojima. I tako je notorni glupan uz pomoć stražnice postao doktor i desna ruka biskupova. Sada je trenutno generalni vikar i sudac i ravnatelj i što sve ne. Iako cijela Požega zna za ovaj biskupov kuple raj, biće zanimljivo pročitati transkripte razgovora iz Požeškog svećeničkog doma prilikom podnevnog ručka, sve prema svjedočenju jednog požeškog svećenika koji je, ne mogavši gledati takve gadosti, napustio službu. Njegova preuzvišenost, Želimir Žuljević, je s prezirom napadno gledao svećenika Ivicu Mitrovića, sada pokojnog, te mu drsko spočitnuo kako je to pijan došao na ručak.
Veličasni Ivica je bio bolestan, liječio se od alkoholizma, ali mu je lijepo uzvratio riječima: pijan sam, pa što, barem nisam peder ko ti. Na to mu je Žuljević odgovorio: dođi večeras u moju sobu pa ću ti pokazati nešto nakon čega ćeš i ti željeti postati peder. Veličasni Ivica mu je uzvratio riječima: sam znaš da ja volim žene. Nije stoga čudno da Požeška biskupija zauzima prvo mjesto prema broju svećenika koji su napustili službu. Ako će se dogoditi da biskupi počnu zaređivati gej svećenike u Hrvatskoj, vrlo vjerojatno će to biti u Požegi kao epicentru nastranosti i pokvarenosti. Slava tebi, Kriste. He, do sada ako pratite i povezujete stvari, vidite da imenuju ne samo u Požegi, nego redom. Ne trebam ponavljati valjda što sam već rekao. U zadnji, pa oko 20 godina koju i više, svi mladi probrani su, koji su tužili pedere, te su makli, a pedere ostavljali. Jer na sve možeš, samo ne smiješ na pedere. To je sud ovih koji vele da mi ne bi smjeli sudit, nego pustit da oni sude i sud umjesto nas donose. A, evo će šipak, ne damo se ni mi. A, imam jednu informaciju za vas. Ha, sve informacije što su za mene i za nas su sve moje koji me pratite. Radi se o famoznom Don Ivanu Urliću, protjeranom orguljašu iz katedrale Svetog Duje, bivšem vicerektoru bogoslovije u Splitu, a sad i novo, da je i bivši profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu Split. Urlić više nije profesor na KBF-u, sad je samo obični svećenik, nije više famozni. Istekao mu je ugovor i Kutleša mu, dok je bio u Splitu, ostavio napismeno da mu nema dalje, a Puljić je samo to i potpisao. Mislim da se stvari miču s mrtve točke, barem ima nade vjerovat u to. Eto, ako niste doznali ove pikanterije, imate ekskluzivu. Samo diskretno po pitanju izvora. E, drago mi čut da se ipak nešto miče, da se nešto mijenja. I mislim da svi mi se radujemo kada se počne ne suditi samo dobrim i poštenim, nego i ovim koji ne valjaju. A evo, drago mi da moj zemljak Kutleša izgleda ipak da bori se malo. Tem da su i njega u te vode stavljali, jer a čim si u tim uzlazećim putanjama u crkvenoj hijerarhiji, ali ako je i to trebala bi žrtva da bi nešto radio protiv toga zla, Bog nek oprosti. Već neko vrijeme prati vašu borbu za ozdravljenje crkve, iako mislim da je crkva mali dio te bolesti. Postoje drugi segmenti naše društva gdje je slična situacija. Dakle, kad bi 5% nas ostali slijedilo vas i vaš primjer, bio bi to velik korak za sve nas protiv svakog zla. Treba se boriti svim silama, napominjem, ako je to važno. Ja sam pravoslavna, ali vas iznimno poštujem. Srdačan sam da takvi ljudi postoje. Mogu se nadati bolje. Lijep pozdrav iz Irske. Hvala, drago mi je na svakom čovjeku koji samo gleda na Krista i sve drugo vaga po onome je li Kristovo ili nije. I ako idemo tako, onda smo u Kristu, braća i sestre, svi. A oni koji žele Kristovo izmijeniti, nek su što dalje od nas. Hvaljen Isus Fra Božo, ja vas volim slušati rano ujutro dok drugi ljudi obično spavaju. Svećenika kao vi u Splitu nema,
poznaje ih baš dobrih, da na prste jedne ruke stanu. Zanima me šta mislite o Anđelku Dukiću, koji je preko 30 godina služio na Mejašima. Ljudi su tada dolazili na misu većinom bliski njemu. Tek nakon njegova odlaska u dom, narod, djeca, omladina i ostali župljani su se vratili crkvi. Hvala vam lipa, Božji blagoslov. Evo, ti pitaš mene, a ja pitam ove koji znaju. Dakle, neka nam oni napišu što znaju o Don Anđelku Dukiću, mimo onoga što smo već čitali, a što smo čitali, to ponavljat nećemo. Imamo još jednu ovakvu temu koja malo oskače od ovoga, ali dijelili smo mi onaj video, ako se sjećate, oni mafijaši kako su pili krv pobačene djece i ono neko piće od njihovih organa i ono da bi mladost produljili to. Pa evo čovjek na razmišljanje. Pročitajmo. Poštovani Frabože Radoš, čestitava na hrabrom istupu govorenja istine i danas je zaista onaj tko govori istinu u jednu ruku heroj. Isus nas je učio da ne samo da govorimo istinu, već i da je živimo. Nažalost, današnja crkva je u mnogome iskrivila tu poruku i kao organizacija ponaša se manipulatorski, licemjerno, te ne slijede Isov nauk gotovo ni u čemu. A jučer smo imali baš Isovo evanđelje, čuvajte se farizejskog kvasa, tog licemjerja. Licemjerje je suprotnost svemu Isusovu. To je ko germa za kruh, ali đavolska germa za njegov kruh, a ne za Isusov. Zato drago mi je ovo razmišljanje. Želi naglasiti da je mnogo nedjela službenih predstavnika crkve već javna tajna. Zna se za njihove pederske i pedofilske seanse koje rade isključivo sa jednim ciljem, a to je da bi zadobili moć i silu koja im služi da zadrže vojsku i visoku poziciju u svjetovnoj hijerarhiji i to rade uspješno tisućama godina. Ipak postoji jedan stravičan, mračan kutak kojeg ljudi ne znaju i kojeg se ne usuđuju pričati, a koji ide opet na teret crkvi. Ne samo katoličkoj, već gotovo svakoj, bez obzira o kojoj religiji se pričalo. To je priča o ritualnim ubojstvima djece koji umiru u strašnim mukama kako bi se tijekom tog procesa od njih ekstrahirao hormonalni koktel i to od krvi, kostiju i mozga, a koji se naknadno koristi kao vino, kostija i tamjan u religioznim otajstvima. Onaj tko konzumira taj opijat, danas poznat kao adrenokrome, valjda tako nekako, dobija izvanredan religiozni zanos i fizički polet kao da mu se sam Bog u savjesti pokazao. Nitko nikad takve ljude ne može uvjeriti da su imali samo kemijsku reakciju i da to sa Bogom nema veze. Milijuni djece nestaju godišnje i to se već zna stoljećima. Nemoguće je da se to događa radi seksualnog roblja ili radi vađenja organa. Nemoguće je toliki broj. Arheolozi su diljem svijeta našli stotine i stotine dječjih masovnih grobnica i gotovo sve su pokraj crkava, crkvenih bolnica, sirotišta koja vode crkva. Obratite pažnju na ovo, ako želite znati više, pogledajte sljedeći video. Hvaljen Isus. Evo, mi se ne bojimo dotaći ni jedne teme, a već smo mi ovome govorili, i to je javno, nego baš niku večer na televiziji premoguvirovat. Da nešto govori ko ima pravo na uvoz embrija i izvoz i tako dalje, to je ovi pobačene djece. Pogledajte dokle su te sotone otišle daleko. I sve je to ista sorta. Sve su to ovi koji ne bi nama dopustili da ih razotkrivamo
i da im samo kažemo da ne pripadaju Kristu. On to nazivaju kao da mi uzimamo sud u svoje ruke, da će Bog to reći. Pa Bog je nama dao zdrav razum da mi znamo prepoznat tko je naš Isus, tko je naša vjera, što je naš moral, što je naš život s Kristom, za razliku od onoga što Kristu ne pripada. Tko ste vi, komu vi pripadate, kakva je vaša nakaradni moral, potom je vas mi prepoznajemo kao demonske sluge, a vi bi htjeli da mi budemo slijepci koji će za vama gavljat u provaliju. E to zaboravite, a gledajte u ovaj križ i bježite pred njim, kojega činim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Kristov križ na kojem ste pobjeđeni i svladani. Moćna krv Spasitelja Isusa prolivena za spasenje duša, koje vi i dalje nastojite prioteti Kristu. Ta moćna krv Kristova neka vas sažga i uništi i potpuno iskorijeni iz crkve Kristove. A vas, braćo i sestre, blagoslovi i čuva, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava svesilnom Bogu vjekove. Slava mu.